Evo, svi pričaju o novim izmjenama zakona o sportu, jedni se njime hvale, drugi ga kude, a nekako se najmanje čuje onoga koji je taj zakon napisao, kroz sabor gurao i na kraju zgura, a to nije Željko Jovanović, nego bivši saborski zastupnik HNS-a Srđan Jurković, koji je s nama u studiju. Gospodine Jurkoviću, dobra večer. Dobro došli. Zakon o sportu Predrag Šustar ignorirao je gotovo 6 mjeseci, tek kao tehnički ministar kreće u izmjene sporna 2 članka. Izmjene idu na ruku HNS-u, smatra predlagatelj zakona Srđan Đurković. Svi ovi problemi koji postoje, postoje zbog politike, vezanosti politike i nogometnog saveza, konkretno Hrvatske demokratske zajednice. Udruga Naš Hajduk poslala je državnom odvjetništvu kaznenu prijavu protiv ministra znanosti, obrazovanja i sporta Predraga Šustara. Razlog je, kako navode u priopćenju, nezakonito iskorištavanje službenog položaja i trgovanje utjecajem u sprječavanju obavljanja inspekcijskog nadzora i provođenja zakona o sportu. Ministarstvo i vlada su dužni provoditi zakone koje donosi Hrvatski sabor. Očito je da je ministar već 6 mjeseci opstruirao provođenje postojećeg zakona. Znači, to je očito pravno nasilje i pokušaj da se baš na silu neke stvari mijenjaju, daleko od očiju javnosti, daleko od parlamenta. Uz huligane u ložama i huligane na tribinama, sad imamo i huligane u ministarstvima. Lagao javnost da je poslao neke nejasnoće koje navodno postoje u Hrvatski sabor, pa se utvrdilo da ih nije uopće poslao. Iz Hrvatskog sabora jutro su nam potvrdili da nikakav zahtjev iz ministarstva još nije stigao, iako je od ministrove izjave prošlo više od 2 tjedna, odnosno 10 radnih dana. Pa je rekao da je inspekcija izašla na teren da utvrdi da li postoje neprovođenje zakona, a inspekcija nije izašla na teren uopće. Da bi on danas izjavio kako će mijenjati zakon. Ministar Šustar kao ministar na odlasku nastoji ispuniti nekakva obećanja koja su dana ispod stola. A ovo je kršenje Ustava i zakona. Zašto? Ovo nije tehnička samo vlada. Ovo je vlada u ostavci. Po članku 116 stavak 7 Ustava Republike Hrvatske njima je izglasano nepovjerenje. U Splitu su ogorčeni kako se hrvatska predsjednica isključivo obračunava s navijačima koji su bacali baklje u Francuskoj, a one zbog kojih su i bacili dalje brani. Ja nisam član ni jedne stranke, ali se dobro zna kud pripadam. Francuske izrednike policije privela, ali što je s onima iz svečanih loža, pitaju se. Za njih očigledno zakoni ne vrijede. Pripadam uvijek i pripadat ću obitelji HDZ-a. Čim se dovolj nekakav incident, baca veliku, teške riječi, teške optužbe, stalno spominje terorizam, iako svi mi znamo da tu nema govora o terorizmu. Predsjednica nije komentirala zašto se zakon o sportu ne sprovodi, ali s druge strane jednostavno i lako etiketira. To diže tenzije. Otkud ste vi zapravo upali u ovaj zakon i u ovu priču? Vi ste bili predsjednik odbora za financije. Dakle, ja sam saborski zastupnik iz Splita, ja nisam pisao zakon, ja sam ga malo preformulirao nomotehnički kada je došao u sabor. Zakon su pisali stručnjaci iz našeg Hajduka.